Dragi kolegice i kolege, Hrvatski sindikat telekomunikacija 7. listopada na Dan dostojanstvenog rada organizira prosvjed radnika A1 Hrvatska jer uprava ne želi pregovarati kolektivni ugovor i uopće ne razmišlja o povećanju plaće za sve radnike. Ali ovo nije prosvjed samo radnika A1. Ovo je prosvjed svih potplaćenih radnika telekomunikacijske i IT djelatnosti. To je prosvjed od agenata do inženjera, svih onih ljudi koji godinama vrijedno izvršavaju svoje poslove, a nisu dobili povećanje plaće. Mi ne tražimo luksuz. Mi tražimo samo pristojne plaće od kojih možemo pristojno živjeti. Ako nam to ne mogu omogućiti najbogatije kompanije u ovoj zemlji, onda se pitamo stvarno tko može. I upravo zato 7. listopada u Zagreb dolaze radnici iz svih krajeva iz Hrvatske. Iz Osijeka, Rijeke, Splita i drugih gradova dolaze da bismo svi zajedno pokazali solidarnost i da bismo se svi zajedno izborili za veće plaće.